150 ili više, ako nas krene, sadnica hrasta kitnjaka i hrasta lužnjaka na Dubravkinom putu. Evo, tom prilikom obratit će nam se najprije gospodin Damir Miškulin, voditelj uprave šuma podružnje. Na prvi dan proljeća, svjetski dan šuma, a mi smo baš danas željeli da podijelimo sa javnosti, da vezano za sve ono što se danas klimatski događa u svijetu, a kad se događa u svijetu, događa se i u Hrvatskoj, da mi kao Hrvatske šume pratimo apsolutno svjetske trendove zelene energije i ušli smo u ovaj projekt, kako je Damir i najavio, nabava prvi električnih vozila. Poštovani predstavnici Hrvatske šumarske znanosti i struke, na čelu sa dekanom fakulteta šumarstva i drvne tehnologije, gospodinom Bogolekićem, predsjednikom šuma, gospodinom Dujićem i njegovim suradnicima, te predstavnici medija i ostali nazočni, želim vas pozdraviti zajedno sa svojim suradnicima, ravnateljicom uprave, nadležnom između ostalog za šumarstvo Renetom Dubravić i savjetnicom Adrijanom Kvarteš Makareć. Čestitam odmah Međunarodni dan šuma, najraznovrsnijih ekosustava na našem planetu. Želim vam svako dobro. Pri tome želim posebno čestitati hrvatskoj šumarskoj struci i znanosti. Ovo je današnje, a i svima onima koji su je prethodili i koji su doveli do činjenice da je Hrvatska prepoznata kao država s njegovanjem ove znanosti, tradicije i struke i gospodarenja šumama, osobito gospodarenja šumama, više od 2,5 stoljeća. To je šuma podružnice Zagreb, koja je ovdje i domaćin u ovom danas događanju. Dakle, veliko mi je zadovoljstvo što smo se ovdje našli na početku Dubravkinog puta da obilježimo svjetski dan šuma. Imamo dvije teme, primopredaja električnih vozila i druga interesantnija za nas šumare tema je sadnja 150 sadnica, školovanih sadnica iz našeg rasadnika za području hrvatskih šuma, koje ćemo danas ovdje posaditi, evo, stotinjak metara dalje od ovdje. Ovdje još novo najčešće, ovdje još novo ruče. Baš spretno, a? Vodi drvetu. Sadnica od 7 godina, dakle kad smo posadili, sadili smo trogodišnje sadnice, djelomično su se osušile, evo ovdje su osušile, ove su ostale, ali evo ovdje radimo na dnu. Bitno da nam razrahljena zemlja bude na dnu i da zemlje, razrahljene zemlje